Dame i gospodo, mi u Odlučnosti i pravednosti dali smo izraditi znanstveno-pravnu analizu kršenja europskog prava od strane vlasti u Hrvatskoj. To jest dokumentiranje stvarnog stanja u Hrvatskoj od strane jedne ugledne i vjerodostojne europske institucije. Hrvatski građani znaju kako stvarno žive, koliko su im niske plaće, a koliko visoke cijene, koliko su često zlostavljani na radnom mjestu, kako ih sudovi ne štite ili kako sudovi skupa s HNB-om pomažu lihvarskim agencijama, ali sve ove anomalije mi u hrvatskim medijima ili od političkih stranaka ne možemo čuti. Nitko od političkih opcija ne traži da se zakoni u Hrvatskoj provode kao u ostalim članicama EU. Dakle, kada bi Andrej Plenković, Zoran Milanović ili Boris Vujčić bili Austrijanci ili Česi, oni ne bi bili na svojim sadašnjim funkcijama, već bi bili procesuirani. Ova ekspertiza pak dokumentira i da se njihovoj bahatoj politici, a na temelju europskog prava, može stati na kraj, do mogućnosti oduzimanja osobne imovine zbog nanošenja štete hrvatskim građanima. Dakle, Plenkoviću, Milanoviću ili Jandrokoviću se može oduzeti osobna imovina zato što kršeći zakone i zato što nanose štetu hrvatskim građanima. Za hrvatske građane je pak žalosno da nitko od današnje političke scene ne traži jednaka prava za hrvatske građane kao što ih imaju drugi građani EU. Jer primjena europskog prava značila bi bolji život, značila bi životnu sigurnost, dakle u tom slučaju Hrvati ne bi morali odlaziti iz svoje domovine. Nitko do sada u Hrvatskoj nije koristio one mehanizme koje nam kao članice EU stoje na raspolaganju. Znači, političke i društvene elite pasivno su promatrale kako hrvatski građani odlaze u druge države EU kako bi živjele u uređenim sredinama, što u svojoj domovini nisu mogli ostvariti. Mi u OIP-u današnjim danom počinjemo koristiti mehanizme koje nam kao članice EU stoje na raspolaganju, a s ciljem da se u Hrvatskoj zakoni počnu primjenjivati kao u drugim državama EU, jer to jest temeljni preduvjet da Hrvatska postane uspješna država sa zadovoljnim ljudima. U članici EU Državno odvjetništvo ne odgovara na kaznene prijave koje sam kao zastupnica podnosila. Dakle, to je u bilo kojoj iole uređenoj državi nezamislivo. Ja 4 godine nisam dobila odgovor na zastupničko pitanje koliko novaca je od Republike Hrvatske i državnih tvrtki uprihodio sadašnji predsjednik Ustavnog suda Miroslav Šeparović. Model vladanja hrvatskom državom gotovo 25 godina glasi: blokiraj pravosuđe, da to pravosuđe ne smije provoditi zakone, i korumpiraj i ucijeni medije, da se o lopovluku javno ne govori. I tu dolazimo do problema. Neovisno pravosuđe koje radi isključivo po zakonu je obveza po ugovoru o Europskoj uniji, kao i sloboda medija i pravo građana na informaciju koje jamče Europska povelja i svi dokumenti Europske unije. Dakle, sve ove europske obveze se ne primjenjuju u Hrvatskoj, a posljedice tih zlouporaba osjećaju svi hrvatski građani na svojim plaćama i na bolesno visokim cijenama. Profesor Švintovski pak u svojoj ekspertizi konstatira, citiram: slobodno i pluralističko medijsko okruženje od ključnog je značenja za očuvanje vladavine prava, s obzirom na to da su upravo neovisni i slobodni mediji oni koji na red pozivaju institucije i pozicije moći ukoliko iste ne vrše svoju ulogu čuvara demokracije. U izvješću su navedeni slučaj afere INA, izbor kompromitiranog suca Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika, slučaj Pavla Vujnovca i PPD-a, blokirano pravosuđe i korumpiranje medija. U izvješću je također analiziran slučaj krađe izbora koji se dogodio na izborima 17. travnja 2024. godine prilikom izbora novog saziva Hrvatskog sabora. Vladajućim strukturama, Plenkovićevom HDZ-u i Grbinovom i Milanovićevom SDP-u i njihovim pomagačima DP-u, Možemo i ostalim akterima, normalno je da glasačke listiće tiska Šeksov nećak. Njima je normalno da su glasačke kutije neprozirne i od raspadljivog kartonskog materijala. Što je hrvatskim političarima normalno, to je hrvatskim građanima i europskim znanstvenicima nenormalno. I ovdje citiram profesora Švintovskog iz njegovog znanstvenog rada na stranici 13. Država članica u kojoj se ne može isključiti da su izbori lažirani
i da se na njih utjecalo, na kraju raspolaže vladom sastavljenu od članova koje po demokratskim principima zapravo nisu legitimni. Očito je da članovi takve vlade nužno opstruiraju sudstvo i odvjetništvo kako bi zaštitili sebe i svoje saveznike i kako bi se bogatili. Posljedica toga su samovolja, zlouporaba ovlasti, narušavanje tržišnog natjecanja i kršenja ljudskih prava. Sve to jasno krši temeljne vrijednosti članka 2. Ugovora Europske unije na koji se Hrvatska obvezala. Kraj citata. Profesor Šventovski jasno daje do znanja da navedene zlouporabe koje čine vladajuće strukture u Hrvatskoj čine hrvatske građane drugorazrednim građanima Europske unije. A upravo se s time OIP i ja nećemo pomiriti. I zato smo dali izraditi ovo znanstveno stajalište na temelju kojega ćemo putem europskih mehanizama prisiliti hrvatske vlasti da počnu primjenjivati zakone, a što će automatski biti i razobličavanje lopovluka koji dominira hrvatskim društvom. Hrvatski građani su proteklih desetljeća navikli na političare koji ih lažu, te na medije koji te laži pokrivaju i skrivaju. Jer tko se više sjeća afere Spice, privatizacije Croatia osiguranje, ili da je Gordan Jandroković bio nosač kufera Ivi Sanaderu, a danas štiti kriminal u Hrvatskoj pošti. Hrvatski političari uzimaju novce hrvatskim građanima i s tim novcima korumpiraju medije, kako bi ti mediji skrbili o tome da se afere zaboravljaju ili da se nekome afere izmišljaju. Mi u OIP-u nećemo biti manekeni lažne demokracije kao što su to Most ili Možemo. Nećemo biti lažni domoljubi kao što su to Domovinski pokret ili HDZ. Niti lažni socijaldemokrati kao što su to Grbinovi SDP-ovci. OIP je istinski zastupnik interesa hrvatskih građana koji će se odlučno obračunati s lopovlukom i bezakonjem i od Hrvatske stvoriti funkcionalnu i uspješnu državu. Zahvaljujem.